Više od 8 milijuna kuna vrijedno je 30 ugovora koje je jedinicama lokalne samouprave s područja Brodsko-posavske županije danas uručila ministrica Nataša Tramišak. Riječ je o ugovorima iz programa podrške brdsko-planinskom području i programa održivog razvoja lokalne zajednice kroz koje će se financirati različiti projekti. Ovi ugovori zasigurno će imati značajan učinak upravo na razvoj lokalne zajednice, jer putem njih omogućavaju se i potpomažu se ulaganja upravo u onu malu lokalnu komunalnu infrastrukturu koja ima značaj za društveni, gospodarski, socijalni oporavak i revitalizaciju lokalnih zajednica. U općinama, gradovima i županiji, sredstvima koja su osigurana iz državnog proračuna, navela je ministrica, podizat će se kvaliteta života svih njihovih žitelja. Gradit će se ceste, pješačke staze, društveni i vatrogasni domovi. Dva ugovora stigla su i u ruke župana Danijela Marušića. Brodsko-posavska županija kao uprava potpisuje dva vrlo vrijedna ugovora. Jedan je ugovor u suradnji s općinom Cernik, to je sa osmjehom na u školu i posao, gdje rekonstruiramo jednu cestu. Ministarstvo sa 400 tisuća kuna, Brodsko-posavska županija sa 315 tisuća kuna i ostatak je općina Cernik. Zadovoljan je zbog toga, kako je istaknuo i načelnik općine Cernik, jer upravo u ovu općinu stigla su značajna sredstva koja bi u proračunu teško mogli osigurati sami. Svaki ovaj projekat, svaki program puno znači za naša mala mjesta, za naše male općine i sve što radimo, radimo u korist naših malih sredina i svake godine napravimo nešto novo. Ulagaće se i u zdravstveni sustav Brodsko-posavske županije. Rekonstrukcija operacijskih dvorana u općoj bolnici Nova Gradiška, jer te dvorane doista nisu jako dugo rekonstruirane, no s ovim novcima sigurno da ćemo unaprijediti kvalitetu zdravstva na području zapadnog dijela Brodsko-posavske županije. Ugovor je uručen i načelniku općine Rešetari. Ja sam dobio za ulicu Kralja Krešimira u Rešetarima, radi se jedna rekonstrukcija. Prva faza je bila ulica Braće Radića, gdje smo prošle godine dobili financijska sredstva u iznosu od 300 tisuća kuna. Također smo ove godine dobili, tako da ćemo kroz vlastita financijska sredstva otprilike 2,5 milijuna kuna uložiti u ceste. Među 30 ugovora potpisani su primjerice i onaj za javnu rasvjetu u Donjim Andrijevcima. U općini Orijovac gradit će se parkiralište. Oprisavci su dobili sredstva za drugu fazu izgradnje društvenog doma, Bebrina za izgradnju pješačke staze u Zbjegu. Osim na ovim ugovorima, ministrica je svima čestitala i na uspješnom dosadašnjem povlačenju EU sredstava. Je vrlo važno za spomenuti i ovom prigodom da više od 2 milijarde kuna ugovorenih europskih projekata provodi se ili je provedeno upravo na području Brodsko-posavske županije. Čestitam im i naravno Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije i sada u novoj financijskoj perspektivi zajedno sa županijama programira operativne programe i stojimo na raspolaganju za daljnja ulaganja upravo u kvalitetu života i razvoj cijele županije.